Dobar dan, poštovani gledatelji. Ja sam Ivanka Đajić i evo me u novoj ulozi. Tek nedavno pozdravila sam se sa slušateljima. Svi će znati iz Čapline i šire da sam dugi niz godina radila u radiopostaji Čapina i otišla u zasluženu penziju. Namjerno kažem penziju, jer evo ne mirujem. Jednostavno, takve prigode kakve sam dobila u zadnje vrijeme nisam mogla od reda eliminirati. Iako sam mislila posvetiti se obitelji i nekim mirnim vodama, izazovu koji je pred mene postavila, evo vidite, te televizija, nisam mogla odoljeti. Zašto? Ponudili su mi raditi emisiju u kojoj ćemo predstaviti ljude koji su došli iz inozemstva i s nama su ovdje, ne samo u Čapljini, nego i u okolici, postali su na neki način dio naših života. Pa rekla bih stranci, a naši. I to je naziv emisije. Danas je prva na redu. I moja velika želja bila je da započnem s gošćom koja je ovdje, koju jako cijenim, poštujem, mogla bih reći da je i jako, jako volim. Ona je jedna iznimna osoba, nadam se da ćete i vi to zaključiti na kraju ove današnje emisije. Dakle, možemo reći da je s nama danas Hannelore. Ona se djevojački prezivala Huber, a mnogo, mnogo duže se preziva Kraljić. Ima i nadimak obitelji Bobeta, a svi je zovemo Hani. Hani, dobrodošla u emisiju te i dobrodošla u emisiju koja je prva posvećena strancima. Zapravo, hvala lijepo. Osjećaš li se ti strancem? Odmah to prvo pitanje. Ne, odavno više. Ne, ne. Koliko godina si u Čapljini? Ja sam došla 72. Znači, ovaj mjesec 40 godina sam ovdje. 49 godina. Ma, jedan divni, divni jubilej. Ja. Doći iz Njemačke u to vrijeme, iz bogate zapadne Njemačke, to da naglasim, bilo je nešto što nije svakodnevno, što je sigurno bilo zapravo rijetkost. Zbog čega si ti došla zapravo u Čapljinu? Pa, što zbog te je ljubav. Dovelo? Zbog ljubav. Zbog najljepšeg mogućeg razloga. Ja. E, sad nam, molim te, kaži, gdje si rođena, u kom mjestu i kako si živjela prije nego što si došla u Čapljinu? Rođena sam u Bruksalu, to je malo veći grad, ali sam iz susjednog sela. Ali pošto je bila tu bolnica, rođena sam tu 1950. godine. Pa tako provela sam mladost, normalno išla u školu, družila se. Iz kakve si obitelji? Normalne obitelji. A to je, znači? Normalna obitelj, tata mi je radio, mama mi je bila kući. To je tada su žene bili kući najviše. I brinili se o djeci, o domaćinstvu, o vrtu i tako dalje. I tako i kod mene bilo. Imala si sestre? Imala sam samo jednu sestru. Imam je i sada. Sreća. Ja. I završila školu, radila. Da, radila. Što možeš li nam kazati? Kakav pa je to radila, radila sam prvo u Karlsruama, to je predsjedništvo države sam radila kao daktilografkinja. Bilo mi je daleko putovat svaki dan biciklom u Bruksal, taj gdje sam rođena, pa onda vlak, pa onda tramvaj i tako. I onda sam prešla u Bruksal. To je ustanova koja se brine o raspuštenoj djeci i tako to. I onda jedan dan me zamolio predsjednik općine mog mjesta, mog sela, zamolio me, dođi rad. I na kraju sam pristala. I kad tako kažete da sam sela, koliko sela imao stanovnika mjesta? Pa tada oko 5,5-6. Taman kao grad Čapina. To mjesto nema pravo da se zove grad.
To ali će uvijek biti to selo. To samo radi usporedbe, kad kažete selo, da ne bi neko povezao ja. Sa onim što mi podrazumijemo ja. Pod selom. Ja. Ja. Dakle, to je jedan lijepi gradić bio. Ja. I lijepa mladost, pružila se prilika i vratili se u rodno mjesto. Ja. Gdje ste sreli vašu sudbinu, vašeg Antu? Pa ovako, prvi put sam ga vidjela u općini gdje sam radila gore na katu. Ispod je bila pošta. I ja sam nešto sišla dole, a on je ušao i u pošti. Tu smo se vidjeli prvi put. I odmah ste ga primijetili? Pa ne znam, visok, lijep, crn, čičkava kosa i tako. Kako ga ne bi primijetili? I, a on? A radio je preko puta moje kuće. Tu je benzinska i dan danas, ali tada je bila još radiona, pošto je on završio automehaničar, radio tu. I tako smo se polako, i gdje je imao sa svoje kolega, imali su sobu u jednoj ulici gdje je živjela moja prijateljica i tako smo se ponekad vidjeli. Ja, Ante bio uporan. Pa, eto, tako smo kako se to samo Hercegovci znaju nogama biti. I rukama smo se porazumjeli. Ni on nije znao baš njemački, a ni ja srpsko-hrvatski tada nikako. Ali, tada se govori. Oči, ja, lice, učinili svoje. Sve kažu. Ja, dan ja. Po dan, je li to zabavljanje dugo trajalo? Dvije godine skoro, kad smo se vjenčali. Ja. Kako su reagirali vaši roditelji? Stranac? Moj tata nije baš bio oduševljen. A majka mi, već smo hodali, majka nije znala da hodamo i kaže ona mene, dođi vamo da ti nešto pokažem. I vodila me van na kutu kuće, kaže, eno tamo, u toj radionici jedan radi, fini, jedan momak, visok, crn. Ali nemoj slučajno, on je iz Jugoslavije, a mi već odali. Dakle, ja. Za svaki slučaj da oni to kažu, međutim, ja. Već ja. Bilo kasno. Već je bilo kasno. Sjeme ljubavi ja. Posijano. I tako smo hodali, on je bio sa dva svojih prijatelja u mom mjestu. I hodali i jedne nedelje mama i tata su otišli, bili nas dvoji u mene u primačoj sobi, gledali televiziju. Jednom se otvaraju vrata kad moj tata. O, je li to opasno bilo po životu? E, onda je rekao, je li bila scena? Sad lijepo sjedite i sad ćemo se pričati. I tako smo onda. I onda moj tata se dobro raspitivao i u konzulatu, svugdje. Kakav je to brak može biti, kakav dobar između Jugoslovena, Njemice. I tako, polako su se onda navikli na to da hodamo. I dobili ste njihov blagoslov. Ja. Nakon jesmo, dvije godine vjenčanja. Jesmo, ja. Gdje se to dogodilo? U Njemačkoj, u mom mjestu. Jeste li život zajednički počeli u Njemačkoj? Jesmo. Jedno 20 dana i došli smo odmah vamo. Zašto ste se odlučili? Pa bili smo godinu dana prije na odmoru ovdje, kaže moj muž, da ti malo pokaže more, moje roditelje, moje braće, sestre i tako. Mladost, ludost, pristaneš na sve. Ja sam rekla, ja mogu ovdje, ja ću moći ovdje živjeti, zašto ne? I tako da smo se onda odlučili vamo doći živjeti. I onda došla djeca. Ja, onda došla djeca. Jeste li započeli zajednički život? U vašoj kući ili sa obitelji vašeg muža? Ja. Prvo smo bili podstanari, onda ubrzo smo napravili kuću i uselili i tako se rodilo troje djece. Prekrasno. Ja moram malo i privatizirati pa reći da smo se upoznale daleke 1980. godine, jer sam i ja došla u susjedstvo vaše. Ja. I kako sam upoznala Hanneloru? Čula Hannelora, došla nova susjeda. Aha. I došla jedna mala bebica. Uh-huh. I dolazi Hannelora sa gajbom grožja. To zaboraviti neću. Ja. I od tada datira zapravo to naše prijateljstvo na koje sam jako, jako ponosna. Hani, izrodila se djeca, uklopili ste se, ljudi su se iz susjedstva jako divili kako brzo uspijevate savladati jezik. I to baš sa ovim našim domaćim čapnijskim akcentom. Ja. Je li sve teklo baš kao po loju? Što vam je bilo u početku
lijepo, a što vam je bilo i teško, jer moralo je biti takvih trenutaka? Lijepo mi je bilo sve. Druženje sa susjedima i tako. Šta mi nije bilo lijepo, nekad nije bilo sve kupiti to što sam ja naučila. Ili to bila neka salama ili nešto za djecu i tako. To malo me nekad smetalo. To su bile godine kad nije bilo kave, kad nije bilo higijenskih potrepština, kada se moralo čekati u redu za mlijeko. To nikome nije bilo. Mnogo toga nije bilo. Ja. Vozilo se par ne par. Ja. Goriva nije bilo dovoljno. Ja. Dakle, teške su te bile godine za sve. Ja. A vi ste lijepo živjeli. Jesmo. Ugostiteljstva uglavnom. Ja, ali tek 86. Da. Muž mi je taksirao prije. Da? I s terenom autom je vozio jedno vrijeme i onda smo otvorili kafić. I sve do danas? Sve do danas, ja. E, sad mi recite, je li bilo nekad i nesporazuma kad je reč o jeziku? Je li išlo sve glatko ili je nekad dolazilo do nerazumijevanja upravo zbog te jezične razlike, vama neki izraz blizak možda nije značio ono što ste vi mislili da znači? Jeste li imali tu problema, poteškoća? Bilo je toga. Nekad sam znala i plakati, a drugi put smo se smijeli, ludo, sve. To je... Tako je to kad učiš jezik. Vi ste jednostavno došli i prihvatili, tu sam, tu ću ostati i naučit ću živjeti kako žive i oni oko mene. Da. E, pa sad došli ste sa određenim navikama. Ovdje ste zatekli sve krvu, brojnu rodbinu. Kako su oni gledali na vas? Pa ja mislim da su mi prihvatili, ja. Mada me je sve krva zvala prvi put Hajvane Lore. Je znala izgovor. A ja nisam znala reći sve krva, nego rekla sve krava. I tako ima ludi stvari. Ja to. Ali sve to u smijehu, sve to. Kod nas je ovdje muškarac na prvome mjestu i sve mora biti podređeno njemu. Je li tako u Njemačkoj? A ne. E, pa ne, o tome mi kažete koju riječ. Ne, moj muž je puno bio na putu ili taksirao cijeli dan, a ja s djecom kući ili s terenom autom jedno vrijeme. Tako da nismo baš bili puno u... Niste bili u situaciji... U toj situaciji. Da biste se često viđali i oko sitnica svađali. Ja. Ma vidite, i to je jedna mudrost življenja. Evo, mladi ljudi, evo, poslušajte ovo. Nekad je dobro biti malo i odvojen. Imati svak jedno svoje područje u kome sam ja glavni i gdje ja određujem pravila. Bili ste jako zahtjevan roditelj. Pogotovo prema kćerki. Imate dva sina i kćer. Ja znam da ste bili strogi. Pa ovako, nisam dala psovat to. To jedno mi moja Monika baš nešto opsovala i dobro je dobila degeneke. Znači, degeneka ima i u Njemačkoj. Pa, ovdje je dobila degenek, a bilo i tada je u Njemačkoj, ali sad to više nema. Sad to više nema. Nema. Unučad ništa. Ne smiješ djecu dirati u Njemačkoj. Aha. Unučad se ne bije. E, sad mi recite, sa prijateljicama u susjedstvu, znamo, uobičajene su kavice. Je li to tako u Njemačkoj? Je li to trebalo vrijeme prilagodbe u tom smislu? Ne. To mi se jako svidilo ovdje. Svi mi žene svi su bili kući, skoro nijedna nije radila. Svi su to bili domaćice kao i ja. Svi smo imali malo djecu, mi smo se ujutro sastali ili na izvan kad je bilo lijepo vrijeme, ili jedno jutro kod mene, drugo jutro kod ove susjede, tako pili kavu, pričale se i onda kasnije kuhaš ručak i tako. Onda popodne. Ja, popodne opet kava. Nisam dugo živjela u susjedstvu u Muši, ali pamtim to vrijeme kao posebno lijepo. Znali smo one juhice za bebe kuhati na redu, pa jedna skuha za svu djecu u okoliši. Meni se jako sviđalo što bi ljudi koji bi nešto ubrali u svom vrtu, mrkvu, pa su sada nekoliko mrkvi, čeka vas na pragu. Pa peršuni, tako. Ili
bere se grožđe, pa je naravno košara grožđa pred vašim ulazom. Pa ćete vi kasnije doznati ko je to donio. Ili došli ste s puta, umorni se, došao je susjed da pronosa malo bebu, da vam na taj način olakša. Pamtim to vrijeme baš pod tim divnim susjedskim odnosima. Kažem, nisam bila dugo, je li danas tako? To je, to ti ja ne mogu reći. To je najviše bilo radi djece i mi. I sad sve se to povuklo više ono unutra. I ja ne idem. Mislim, najviše radi djece smo se mi družili. I djeca više nisu djeca, to su momci, to su žene, to su ljudi oženjeni, udati, imaju svoje. I tako se, polako se to izgubilo. Ali to su bila krasna vremena. Krasna vremena i imamo divne uspomene. Ja. E sad kažete o vašoj djeci. Dakle, vi ste napustili tu bogatu Njemačku gdje ste imali dobar posao, imali ste dobro situiranu obitelj, ne kažete, ali ja to znam. I nadali ste se da će i vaša djeca i ovdje tako dobro živjeti. Međutim... Pa ne mogu se tužiti na to. Djeca su imali, sve su imali šta su trebali. To što nije bilo ovdje kupiti, to su mi nekad moji roditelji donijeli iz Njemačke. To je bio spisak veliki, nekad ovliki. To donesi i meni, i Anti, i djeci, i tako. Nije, mislim, dobro je bilo. Jednostavno ste lijepo i ugodno ovdje živjeli. Kad su djeca pošla u školu, je li bilo nekada situacija da im se nekad neko možda naruga, evo, došla ti mama iz Njemačke ili u tom smislu? Jeste li ikad doživjeli neku nepravdu ili neku sitnu uvredu vezanu uz vaše podrijetlo? Nisam ni u koga, nego od moje Monike samo jednom. Od kćeri? Bila ja u trećem možda razredu. O čemu su pričali? Uglavnom tema bila Njemci su neprijatelji. I nešto smo se nas dvije sakačili bile malo i ona mene kaže: mama, ti šuti, ti ne bi nikako smjela biti ovdje. To je istina, ja? Da. Jer je povijest je tada bila takva kako je u školskim knjigama. Da. Inače, ni s koje strane nisam mogla osjetiti da me neko mrzi ili ne voli ili izbjegaje ili to. Svugdje dobro došli i uvijek dobro došli. Švabica sam bila i gotovo. I tako. I dan danas. A je li vaše mjesto uopće u toj pokrajini? Ne. To je zanimljivo. Ne. Dakle, ovdje čim je neko iz Njemačke, zna se reći švabica. Da. Ne u onom lošem značenju, nego naprotiv, jednostavno uobičajila se tako. Isto kao što mnogi kažu, Englez je, a živi u Velikoj Britaniji, ne mora uopće biti Englez. I to je isto jedna pokrajina. Kad je riječ o običajima, jesu li oni slični? Ako jesu, koji su običaji slični, vezane recimo uz blagdane? Božić, kako se proslavlja u Njemačkoj, kako ovdje, rođendani, jesu li slični, obilježavaju li se? Što se zapravo više slavi u Njemačkoj, a što ste ovdje? Više se slavi u Njemačkoj, ne znam, ovdje sad, krizma se tamo ne slavi skoro, nego se slavi prvo pričest. A ovdje je više obrnuto. Svečanije krizma. Ovdje više se krizma slavi. Ja, svadba kao svadba, naravno, nisu 500-600 ljudi, nego 50, 30, 80, tako. Tada, ne mogu sad govoriti kako je. Ne idem na svatove tamo. A Božić slavi se isto, pjeva se božićne pjesme i tako. Jedino što na Badnju večer, to je malo drugče. U Njemačkoj se jede obilno i meso i sve, a ovdje se posti na Badnju večer. To je, ima malo razlike, ali tako, slično. I Uskrs i tako, ja. Kad je riječ o kulturi, Njemci kažu vole mnogo putovati. Jeste li zadržali nešto od te tradicije? Znam da volite putovati.
Pa ja sam putovala kao djevojka jednom, ali isto kao s Framilom, da idemo mi svi omladinci, otišli u Pariz jednom, to. Ali inače ja nisam baš putovala. Dok sam bila mala, s tatom i s mamom, s autom smo se dosta vozali, možda 100 km, 150 od kuće, ali da sam putovala, nisam baš. Ja sam Austriju i Hrvatsku, Jugoslaviju, sve sam to tek upoznala od kad sam ovdje, ono, putujući u Njemačku pa se vrati tako kroz Sloveniju i to. Pa i to ali je već veoma, veoma sad, mnogo. Sad Njemci putuju, puno, puno putuju. Previše, po mome. Eto, što je po vama prednost živjeti u jednoj uređenoj zemlji kakva je Njemačka u odnosu na ovo naše područje? Svi kažu u Njemačkoj se zakon poštuje i mora se poštovati. A ovdje, pa to baš i nije tako. Ne baš tako, ja. Slažete li se s time? Je li to baš tako? To je tako. Ali i u Njemačkoj se promijenilo. Vjerovatno kako ljudi dolaze sa svih iz svih zemalja, malo i tu se promijenilo. Prije je bilo puno strožije, recimo. Disciplina je bila prava. Sad više nije baš tako. Otišli naši ljudi tamo pa se neke stvari promijenile. Od svokuda. Dakle, došli su mnogi u Njemačku. Ja? Njemačka je jedan mamac za dobar život. Međutim, evo, vi svjedočite da se i ovdje može dobro živjeti. Može. Što je potrebno da bi se ovdje još bolje živjelo? Ja imam sve što mi treba, ne znam. Ja imam sve. Je li to zbog vaše skromnosti ili doista se osjećate ovdje ugodno i lijepo vam je? Pa ja se osjećam ugodno i uvijek mi je bilo lijepo ovdje. I ovako nekad kad mi pitaju za neću se vratiti u Njemačku, gdje bi ti živjela? Ja stvarno ne bi znala reći ili ovdje ili tamo. Ja volim ovdje, volim i tamo. Volim odavde otići, tamo budem, tamo mjesec dana, ja volim se vratiti. Budem ovdje godinu dana, pa volila bi malo otići tamo. Ali imate i ja dobre, ostanem ovdje. Imate i dobre razloge ići u Njemačku. Dvoje djece vam se vratilo u Njemačku. Ja, da. Ja. Što kažete na to? Biste li voljeli da se ovdje ostali? Pa ne bi. Ne bi. Ja i nisam gonila. Ako je njima dobro tamo, neka i tamo. Ako se žele vratiti, neka se vrati. Ma to prekrasno. Dakle, sloboda izbora. Onaka kako ste i vi imali. Da, da. Vaši su vas podržali i kasnije su vam bili velika potpora. Evo pravoga recepta za dobar život i za dobar suživot. Moram vas nešto pitati. Došli ste ovamo i sa određenim navikama kad je riječ o obitelji. Kuhanje je nešto što je neizostavno, što mi žene ne možemo izbjeći. Kako ste se tu snašli? Što ste od jela zatekli i ovamo? Što je slično, što je različito? Što ste novo naučili, a što ste donijeli ovamo pa ste naučili druge? Pa mogu reći da je dosta različito. Što sam ovdje naučila ili probala naučiti i pokušala i nisam uspjela u nekim stvarima. Ne znam hoću li to govoriti. Ma kažite nam nešto. Ajde. Ja došla ovdje raštika. Prvo, ja ne znam da ne znam šta je raštika, nemam pojma. Kupusnjače. Pokazali su mi šta je raštiku i kod moje svekrve i svekra gore na Domarevićima jeli su. Ja to nisam mogla jesti, meni se to nije svidilo. Izgleda je. Ali i kupus pod ulje se kaže. I moj muž, on je to volio, ali ja nisam znala kako se to pravi. Kupus pod ulje, po ulješ i tako. Raštiku. Šta ću jedan dan stvarno. Bio je na terenu, došao kući, spremit ću mu ja raštiku. Kupila raštiku kupus, obarila ga fino i stavila list po list na tanijer i mazala ga uljem i drugi list i mazala ga uljem. Dok nije to bilo ovako ono. Kao torta. Ja sam to kontala raštika pod ulje, šta ja znam. Došao mi muž kući da jede.
Šta si pravila? Ja sva sretna pravila sam ti raštiku podulje, ajde da jedem. I stavila mu ja tanijer i on gleda, šta ti je to? Pa raštika podulje. Pa neću ga, kaže, na rane previjat. No sto! Prvo sam plakala i onda smo to puno, puno puta ispričali. I uvijek smo se smijeli. Tako je. To su takve stvari. Dolme, nisam znala to. Sarma. U Njemačkoj se mota kiseli, svježi bijeli kupus, ovdje kiseli kupus i tako. A ostalo, faširene šnicle, fašine šnicle i ovdje i tamo, teleće šnicle, lešo mese, to tako. Ali ima ovdje dosta hrane što se u Njemačkoj ne zna. Ali sad znaju. Jeste li vi, susjede, prijateljice, ponešto naučile od onog što ste vi donijeli kao tradiciju iz Njemačke? Što je to što se ljudima sviđa ovdje, a vi pravite kad ih očekujete nešto iz Njemačke? Pa ne znam sad baš to. Možda ne znam. Ne biste se o to znali. Uglavnom šnicle. Ja. Na svim jezicima se razumije. Šnicle. I svi vole. Šnicle. Bez obzira. I pire, i pomfret, i ja. A nešto posebno nije. Nema baš. E, moram vas pitati i za klimu. Velika je razlika u klimi. Kako ste se privikli na ovdašnju klimu? Kao mlada bilo mi je fino. I kad sam došla u godine, počeli su me noge bolit od vrućine. I ne volim više vrućinu. Ne mogu, ne mogu. I malo bježim ja u hladnije krajeve. Preko zime nema snijega, što ja volim, što sam naučila, pa i zato bježim nekad i tako. A ostalo, ostalo u redu, ali velike vrućine ja ne mogu više podijeliti. E sad ću vas još malo da usporedite neke običaje. Evo, recimo, sahrane, pa onda imamo rođenja, pa krstitke, evo, krizmu ste već ispomenuli. Za koje blagdane se ili koje prigode okupljaju najviše ljude u Njemačkoj? A koje, evo, ovdje ste prihvatili što vam se nešto posebno možda sviđa od ovdašnjih običaja? Okupljanje u Njemačkoj, recimo, samo obitelj ili veća obitelj za Božić. Sahrana, ide se i malo se sjedi posle toga i nema više. Ali ne polazi se od kuće kao ovdje ili kako se polazilo. Sad i ovdje, recimo, u kapelice i mrdvačnice, to prije nije bilo. To u Njemačkoj nema. Tamo kad neko umire, dolazi se po njega i ne vidiš ga više, to sprovodi. Dakle, mnogo skromnije, nema velikih okupljanja. Ja ne znam je li to radi prigode. Skromnost ili radi higijene ili to je tako. Ovdje kad je riječ, osjećate li se ugodno, sigurno? Evo, sigurnost je sada nešto o čemu se mnogo govori. Ja. Da ima mnogo ljudi koji dolaze sa strane, da ima mnogo ljudi koji jednostavno doprinose osjećaju nesigurnosti, koji ulaze tajnim kanalima, koji rade nekakve stvari koje ne bi trebali raditi. Ja. Osjećate li se sigurno ovdje? Ja se osjećam sigurno. Niste imali nikad neugodnosti? Nikad. Kad je riječ o školovanju djece, prošli ste razno razne situacije. Kad je riječ o njihovim životima, isto ste morali proći razno razne situacije. Obogatila se obitelj, došli su unuci. Kako vam je biti baka? Divno. Ja imam 7 unučadi. Do sad. Ja vjerujem da neću više biti ona ja. I mnogo obaveza. Pa nije. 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 Dakle, baka s punim srcem tu je kad treba i koliko to može. To nisu obaveze. To se radi o dragosti. Šta se mora raditi, to se radi drage volje. Što biste ipak promijenili ovdje kad je riječ o općoj klimi koja vlada? Evo, u Čaplini, pa i šire u Bosni i Hercegovini. Svi kažu da je država bez države, da puno problema ima. Vidite li vi da je to tako crno ili kako vi vidite situaciju sada? Prvo, ne samo u Čaplini, nego u Bosni i Hercegovini. Prvo,
U politiku se ne miješam. Ja politiku ne volim. Ničiju. Ni Njemačku, ni ovo ovdje. Ne volim o tome baš puno pričati. Politika, ne znam. Dok se ja osjećam sigurno i moje obitelj i sve, onda je dobro. A to što je bio rat, Bože moj, i to sam ostala ovdje cijelo vrijeme, nisam nigdje pobjegla. Čuvala kuću, kuhala vojnicima ovako u susjedu, malo su došli. Tako. Ali... I dobro i zlo. Dostojanstveno ja, i strpljivo. Ja. Mene je dobro. Nama je dobro. Divno ste to kazali. Zapravo, ne može biti ljepši završetak ove emisije. Nama je dobro, možda i nismo svjesni koliko nam je dobro. Ja. Može biti tako. Ja. Eto, baš mi je drago. Tako. Baš mi je drago, poštovani gledatelji. Evo, čuli ste. Nama je dobro. Može nam biti još bolje. A ja se nadam da će ljudi, kao što je naša Hanelora, naša Hani, osvijestiti da nam je dobro, ali da nam može biti bolje ukoliko svijet gledamo pozitivnim očima, onako kako to gleda, evo, moja današnja sugovornica. Baš mi je bilo zadovoljstvo. Ne mogu još ne pitati, Hani, jel se osjećate više Njemicom ili se osjećate sada ovdje s ovim krajem, u ovom kraju nekako drugačije? Ja i mislim na hrvatskom. Ja to njemačko sam dosta odbacila. Nisam zaboravila Njemačku, ni jezik, ali ovdje sam. Ovdje i sam srcem i dušom. Ja. I samo tako kad se dajete i s ljubavlju živite sa svojima i svima koje susrećete, možemo mi biti mnogo zadovoljniji i sretni. Ja. Imamo mnogo razloga da s optimizmom gledamo u budućnost. Hani, baš ste me usrećili. Nadam se i naše gledatelje. Poštovani gledatelji televizije T, ja se nadam da vam je ovaj razgovor bio simpatičan, ako ništa drugo. I nadam se da ćete pogledati još poneku emisiju. Nastojat ćemo dovesti pred kamere, pred mikrofone i druge zanimljive sugovornike. Danas još jednom zahvaljujem našoj gošći. Bila je Hvala, to ja kažem. Hanelora Huber Kraljić Bobeta. Nadimak Bobeta i nadimak Hani. Ja. Do neke nove prigode. Hvala lijepa. Svako vam dobro. Svako dobro i vama, poštovani gledatelji. Toliko u emisiji Stranci, a naši. Zar nije naša?